Poštovani prisutni, uvažene kolege vijećnici i cijenjeni gosti, ja vas sve skupa selam i pozdravljam i zahvaljujem se svima vama što ste odvojili dio dragocjenog vremena da prisustvujete današnjoj sjednici. Prema informaciji s kojom raspolažem, vijeću prisustvuje koliko vijećnika? 27. Konstatujem, vijeću prisustvuje 27 vijećnika, to je potpuno dovoljan broj da o svemu možemo punopravno odlučivati. Poštovana gospodo, otvaram petu sjednicu općinskog vijeća Lukavac i konstatujem da sjednici općinskog vijeća prisustvuje 27 vijećnika, te možemo o svemu punovažno odlučivati. Dužan sam naglasiti da pored vijećnika na današnju sjednicu su pozvani općinski načelnik Edin Delić sa svojim saradnicima, pomoćnici općinskog načelnika, savjetnici općinskog načelnika, općinski pravobranilac, predstavnik OSCE-a, predstavnici političkih parlamentarnih stranaka, predstavnici EUFOR LOT Tuzla. Njih posebno pozdravljam zato što su izgleda najvredniji od svih ovih gostiju koji neka znaju preskočiti sjednicu. Direktori javnih ustanova i preduzećama koji je osnivač općina Lukavac, predstavnici sredstava javnog informisanja. Napominjem da još ovoj sjednici prisustvuje jedna uvažena nama draga grupa mladih ljudi, zovu se Vijeće mladih Bremen. Mi ih sve skupa pozdravljamo i napominjem da je ovoj sjednici su trebali još prisustvovati predstavnici UNHCR-a i predstavnici Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice, no međutim zbog hitnosti mi smo s njima održali na kolegiju općinskog vijeća, znači prije ove sjednice, jedan važan sastanak, dogovorili neke važne stvari, tako da smo im oslobodili, ja bih rekao, ovog prisustva. Ja vas sve skupa ponovo pozdravljam i zahvaljujem se na odazivu. Za današnju petu redovnu sjednicu općinskog vijeća uz poziv dobili ste i ove sljedeće prijedloge. Pa ja bih vas zamolio da pročitam koji je današnji dnevni red. Za današnji dnevni red bit će razmatrane. Treća tačka dnevnog reda razmatrat će se u okviru prve tačke dnevnog reda i zvaće se razmatranje predloga i donošenje odluke o izmjenama i dopunama odluke o službama organa državne službe općine Lukavac. Tačka broj 4 će se razmatrati kao tačka broj 2, tako smo dogovorili na kolegiju općinskog vijeća, odnosi se na razmatranje prijedloga i donošenje odluke o stavljanju van snage odluke o raspisivanju javnog oglasa za izbor predsjednika i članova upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac. I pod B, poništenje javnog odluka o poništenje javnog oglasa za izbor predsjednika i članova upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac. Šesta tačka će se razmatrati kao treća tačka dnevnog reda, a to je razmatranje prijedloga i donošenje odluke o stambenom zbrinjavanju korisnika kolektivnih vidova smještaja kroz implementaciju projekta zatvaranja kolektivnih centara i alternativnog smještaja putem osiguranja javnih stambenih rješenja. Sedma tačka će se razmatrati kao četvrta tačka dnevnog reda, a to je razmatranje prijedloga o utvrđivanju školskih područja osnovnih škola sa područja općine Lukavac. Osma tačka će se razmatrati kao peta tačka dnevnog reda, a to su kadrovska pitanja, razmatranje prijedloga za imenovanje članova radnih tijela općine Lukavac. I deveta tačka će se razmatrati kao šesta tačka vijećnička pitanja. Napominjem, poštovana gospodo, da je na kolegiji općinskog vijeća i u onom intervalu između kolegije općinskog vijeća koji je održan 21.3. do današnjeg dana, znači prema poslovničkoj proceduri, neki predlagači vezano za sljedeće tačke dnevnog reda su povukli svoje tačke dnevnog reda kao predlagači, a to je prije svega. Povučena je tačka dnevnog reda koja je bila predložena da se uvrsti, a to su ciljevi i plan rada politika djelovanja općine Lukavac u 2017. godini. Povučena je prva tačka dnevnog reda, razmatranje prijedloga budžeta općine Lukavac za 2017. godinu sa okvirnim planom budžeta za 2018. i 2019. godinu.
povučena je sa dnevnog reda, druga tačka dnevnog reda, to je razmatranje predloga i donošenje odluke o izvršenju budžeta općine Lukavac za 2017. godinu. Povučena je peta tačka dnevnog reda prema dopisu javnog komunalnog preduzeća Rad Lukavaca, to je razmatranje predloga i donošenje odluke u usklađivanju statusa javnog preduzeća za komunalne i zanatske usluge Rad Lukavac sa Zakonom o javnim preduzećima i Zakonom o privrednim društvima. I povučena je isto tako jedna tačka dnevnog reda, a to je bio zahtjev Stranke demokratske akcije, obzirom da je budžet povučen, onda zbog određene zakonske regulative i predlog za ustavljanje u dnevni red i tačka dnevnog reda vezano za finansiranje klubova koji participiraju u radu općinskog vijeća. To su tačke koje su povučene, one koje su povučene, onima se mi ne izjašnjavamo, ja dajem, otvaram raspravu vezano za ovaj predloženi dnevni red, kako sam pročitao u onoj prvoj varijanti, a ovo što je povučeno prema poslovniku o radu općinskog vijeća, onima se mi ne izjašnjavamo, otvaram raspravu. Zatvaram raspravu, dajem na izjašnjavanje predlog dnevnog reda kako slijedi, a to je. Dakle, kao prva tačka razmatranje predloga donošenja odluke o izmjenama i dopunama odluke o službama organa državne službe, pod dva razmatranje predloga donošenja odluke o stavljanju van snage odluke o raspisivanju javnog oglasa za izbor predsjednika i članova upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac, poništenje javnog oglasa za izbor predsjednika i članova upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac, pod tri razmatranje predloga donošenja odluke o stambenom zbrinjavanju korisnika kolektivnih vidova smještaja kroz implementaciju projekta zatvaranje kolektivnih centara i alternativnog smještaja putem osiguranja javnih stambenih rješenja. Pod četiri će biti razmatranje predloga i uvrštavanje i utvrđivanje školskih područja osnovnih škola sa područja općine Lukavac. Peta tačka biće kadrovska pitanja i šesta tačka biće vijećničke inicijative. Ko je za ovakav predlog dnevnog reda? Za je 27. Ko je protiv? Nema. Suzdržanih? Nema. Konstatujem da je jednoglasno usvojen dnevni red kako sam pročitao. Otvaram prvu tačku dnevnog reda, a to je razmatranje predloga i donošenje odluke o izmjenama i dopunama odluke o službama organa državne službe općine Lukavac. Pitam predlagača ima li potrebe za obrazloženje. Izvolite, načelniče. Poštovani predsjedavajući, vijećnici, uvaženi službenici organa uprave općine, uvaženi gosti, predstavnici medija i svi drugi prijatelji i prijateljice, ako sam nekog zaboravio, izvinjavam se, samo ću u par riječi obrazložiti da u ovom slučaju se ne radi ni o čemu drugom osim o usklađivanju sa zakonskom obavezom. Dakle, postojanje jedinice za reviziju, njeno formiranje i rad je zakonska obaveza koja je bila iz ranije perioda, ali evo da ne ulazim u to zašto nismo se uskladili. Dakle, cijel tekst prijedloga koji imate doslovice prepisan iz zakona bez jednog proširenja, dopune i slično. Dakle, u tom smislu mislim da imamo obavezu da ovakav stav donesemo kako bismo ured za reviziju formirali u skladu sa zakonom i kako bi revizija budžetsko-finansijskog poslovanja općine naše bila u skladu sa našim zakonskim obavezama. Dakle, ja se iskreno nadam da ovdje nećemo ovo propuštati kroz prizme bilo kakve druge, osim kroz prizmu usklađivanja sa zakonima i uvođenja službi koje druge općine imaju ili moraju imati,
Dakle, vi vidite da već od 2008. godine ovako obaveza postoji, izmjene su bile 2016. Dakle, apsolutno nema nikakvog opravdanja i razloga da se ova odluka ne donese i da se ured za reviziju ne formira. Mi funkcionisanje revizije budžetske na neki način umanjenom kapacitetu već imamo. Gospođa Fatušić je tu, može i neki komentar kazati ili god na neko vaše pitanje, ukoliko bude ga bilo. Već smo provodili reviziju nekih organa, bila je revizija nedavno u Centru za kulturu. Evo, sprema se revizija da se uputi u Sportski savez, dakle, to je jedan kontinuirani postupak koji će se odvijati na ovaj ili na onaj način. Ovo je samo, dakle, formalno usklađivanje te funkcije sa zakonom. Hvala. Načelniku Deliću, javlja se još neko vezano za ovu tačku dnevnog reda? Ne javlja. Zaključujem raspravu što se tiče ove tačke dnevnog reda. Molim općinsko vijeće da se izjasni o ovom prijedlogu odluke. Ko je za ovakav prijedlog odluke? Četrnaest za. Ko je protiv? Nema. Suzdržanih? 13 suzdržanih. Konstatujem da je općinsko vijeće donijelo odluku o izmjenama i dopunama odluke o službama organa državne službe općine Lukavac. Molim. Čekajte. Ima većinu. 16. Nije dobila potreba. 14. Koliko je uzdržani? 13. A za odluku treba 16. Molim. 16 treba za odluku. Ja. 14 suzdržani. Prema ovom kako smo se izjasnili, konstatuje da općinsko vijeće zapravo nije donijeli odluku o izmjenama i dopunama odluke o službama organa državne službe prema prezentiranom rezultatu kako je gospodin naveo. Idemo na petu tačku dnevnog reda. Razmatranje prijedloga i donošenju odluke. Pod 1. Stavljanje van snage odluke o raspisivanju javnog oglasa za izbor predsjednika i članova upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac. I pod B. Poništenje javnog oglasa za izbor predsjednika i članova upravnog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac. Da li predlagač želi da se obrati vezano za ovu tačku dnevnog reda? Ko je za to? Ima li predlagača? Ne želi da se... Molim. Izvolite. Dakle, osim što nismo usklađeni sa zakonom u smislu revizije budžetskog procesa, budžetskog trošenja, evo imamo i komunalno preduzeće koje je potpuno neusklađeno sa zakonom. Ako radi se o prilično ozbiljnoj stvari, ja ću opet ponoviti, vjerovatno više i zbog kamera i zbog javnosti, ne znam koliko će doprijeti do onih koji odlučuju ovim stvarima, da nezakonit status i istek mandata članova upravnih odbora koji su sad u statusu vršioca dužnosti u komunalnom preduzeću uvodi ovo preduzeće u nelegalan status. Dakle, sva lica koja budu imenovana u upravni odbor u smislu vršioca dužnosti, lica koja budu obavljala rukovodeće pozicije, koja budu potpisala akta, činit će dakle nezakonita djela. Dakle, mi smo ovim praktično uveli komunalno preduzeće u nezakonit, nelegalan status. Javnost to treba da zna, da je u toku. Dakle, to nije problem koji je nastao od jučer, to je problem koji traje neko duže vrijeme. Ne znam šta se želi postići s ovim. Nismo na prošloj sjednici uskladili rad pravobranilaštva sa zakonom. Nismo danas uskladili budžetsku reviziju u skladu sa zakonom. Vjerovatno ima neka agenda koja stoji iza ovih postupaka. Ja samo hoću kazati da ću ja u svom radu dosljedno i u cijelosti primjenjivati zakon.
bit će budžetski nadzor sa ili bez formiranog centra. Što se tiče rada ovog komunalnog preduzeća, dakle, ja ću potpisivati samo akta koja su u skladu sa zakonom. Te u tom smislu molim, vidim da ovdje prisutan je direktor komunalnog preduzeća, da su prisutna lica zainteresirana,